ovim plaćama i sa svim ovim pregovorima jednostavno nismo zadovoljni, najavljujemo štrajk, jer ove plaće koje smo već ujedno i prikazali vama u medijima od 1300 eura, gdje se vidi da od veljače do lipnja, znači prije i kasnije nakon uredbe, povećanje je bilo minimalno do svega 60 eura. Može li sustav bez radioloških tehničara? Bez radioloških tehnologa sustav ne može. Zaustavlja se rad svih ambulanta rengena, CT-a, magneta, rad nuklearne medicine, rad znači na akceleratoru, to su zračenje onkoloških pacijenata, brahiterapija, tako da... Što ako pacijenta su pitali tko u ovoj priči misli na nas, što će se te dane događati s pacijentima? U ovoj svojoj priči jednostavno Ministarstvo zdravstva ne misli na pacijente i sama vlada.